ima vremena. Ima vremena. There's time, manjana. Manjana. That's the way the world works. Hoće da vam dati neki smještaj negdje. Ne znate još. A ko vas obilazio? Pa upasti u muslimansko selo, pa njih istjerati i dokazati, kamera nek dokazuje kako se borimo za ognjišta. I da istjeramo, pa da sebi osnovimo znači ponovo ognjišta. Ne meremo mi drugoj više ovako. Obrije se neće.